S mjesta u eter. U 11 sati 33 minute u programu Radio Sljemena slijedi još jedna reporterska priča. Minja Citković. Ivana, dobar dan tebi, slušateljicama, slušateljima. Još jednom uoči smo ili pred Međunarodni dan osoba sa invaliditetom koji se obilježava 3. prosinca. Danas je prvi i Udruga invalida grada Zagreba organizira jednu izložbu autorskih radova svog člana Borisa Adameka pod nazivom Sjećanja za budućnost. Otvorenje će biti upriličeno danas u 16 sati u prostorijama udruge na adresi Nova cesta 86. Tako ćemo danas obilježiti dan koji je pred nama. Što se još o cijelom tom danu može reći, razgovaram sa predsjednicom Udruge invalida grada Zagreba, gospođom Nadom Vorkapić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam lijepo na pozivu, pozdrav svim slušateljima i ekipi Radio Sljemena. Danas je otvorenje izložbe, 3. je, kako rekoh malo prije, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, prilika i opet da se malo senzibilizira javnost, da se ukaže na probleme koji su otkad mi razgovaramo već 15 godina konstantni, meni se čini. Da, problemi su uvijek više manje isti, teško je nešto novo reći, radi se na poboljšanju, ali to je sve još uvijek u malim koracima. Ja bih htjela samo reći, nakon 2 godine konačno se možemo opet uživo obilježiti Međunarodni dan osoba s invaliditetom, jer do sad smo to online radili sve. Svake godine povodom tog dana grad Zagreb organizira u skupštini druženje sa udrugama svih osoba s invaliditetom, gdje bi možemo iznijeti svoje probleme u radu i šta nas muči. Mislim, to iznesemo uvijek, naravno, ne samo tamo, nego svagdje. Pa mislim da je bitno napomenuti zašto je uopće obilježavanje tog Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. 8. kolovoza 1956. godine u Belgiji dogodila se nesreća, nastao je plamen u rudniku gdje su stradale 262 osobe. Tom prilikom je napravljeno, razlozi nesreće su naravno zastarjela oprema, slaba osposobljenost za rad osoblja, nakon čega su uvedene postroženi sigurnosni propisi. Međutim, mi i danas imamo zakon o zaštiti na radu i o sigurnosti na radu, međutim, ja kao predsjednica Udruge invalida rada, gdje se baš dolaze iz proizvodnje i ljudi koji su stradali na radnom mjestu, još uvijek se jako malo radi na tome. Ne poštuju se ti propisi, ne drže se tih zakona, a isto tako kad osoba strada teško dolazi do toga da može postići svoja prava koja ima nakon takvog stradanja. U smislu rehabilitacije, fizioterapije i sl. Povodom toga je Ujedinjeni narodi su 1992. godine proglasili 21.3. kao Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Međutim, na skupštini 1992. kasnije je proglašen 3.12., a 21. je ostao kao Nacionalni dan invalida rada. Gospođo Vorkapić, što su oni problemi danas? Naravno, kod otvorenja izložbe bit će prilika da se članstvo vaše okupi, da se malo družite. Međutim, Međunarodni dan je prigoda da se sa problemima i sa pokušajima da se funkcionira bolje, pogotovo u smislu ovom zakonodavnom, da se funkcionira kvalitetnije. Pa ja mislim da bi tu trebala država, jer tu nije grad u mogućnosti da bi se tu trebala aktivirati država. Nama su svake godine predizbornoj kampanji data obećanja da će se napraviti to, napravit će se ono. Mi imamo veliki problem, sad su strašno cijene porasle energenata, a mi kao udruge neprofitne moramo plaćati plin, struju kao firme koje imaju dobit. Znači, nama je postalo jako veliki problem, pitanje kako ćemo se moći nositi s time, jer mi nismo dizali cijene članarine koja je prije bila 120 i dalje 120 kuna godišnje. Znači, ne možemo ići na džep naših članova. Izašli ste, malo prije ste sami rekli, izašli ste iz ove online varijante, jer to znači da ćete se morati opet vratiti, da će neki programi se morati vratiti online, jer bi možda pojeftinili samo svoje održavanje ili?
Pa ja se nadam da nećemo to morati napraviti. Mi ćemo se boriti, naša udruga stvarno radi od 8 do 8. Imamo ekipu koja se javlja na sve moguće projekte, gradske, nacionalne, europske projekte, pa vjerujemo da ćemo uspjeti nekako nam i ministarstva, naravno, moramo reći imamo i 3-godišnji program ministarstva i vjerujem da ćemo u tom programu uspjeti skupiti novac i da ćemo održati na tom nivou, odnosno nastojati još poboljšati. Imate sreću što vam je i članstvo kvalitetno. Pa je, članstvo je kvalitetno, ali danas na obilježavanje neće baš puno ljudi doći jer svi će gledati utakmicu. I vi ćete gledati utakmicu. Ja ću morati ići na otvorenje izložbe. Ja mogu reprizirati, ali to nije više to. Ali muški ne gledaju, a mi žene stignemo, nema problema. Odlično. Evo, još jedanput čestitke prigodom Međunarodnog dana. Hvala vam puno, ali imam još nešto što bi vas zamolila da ide u eter. Nakon 2-godišnje pauze Udruga invalida rada Zagreba s velikim će veseljem organizirati produkciju svojih aktivnosti pod nazivom I mi smo zvijezde u Centru za kulturu Trešnjevka, Park Stara Trešnjevka u četvrtak 8.12. u 18 sati, gdje će nastupati naši članovi. Pozivamo slušatelje da nam se pridruže i zapjevaju s nama. Odlično, to je za 7 dana, još će biti prilike da i o tome kažemo neku rečenicu. Ujedno bi željela čestitati volonterima njihov dan 5.12. jer mi da nemamo toliko volontera, oko 35-40, ne bismo mogli to sve raditi. Hvala vam lijepa, čestitke još jednom i puno uspjeha u radu. Hvala vama. Ivana, hvala i tebi, Damir Les i moja malenkost te lijepo pozdravljaju i odjavljuju se. Jel? Dečki, hvala vam lijepa i Dami lijepi pozdrav i čestitke i s ove strane radija.